Ministre, vezano uz slučaj u Novskoj, jeste li detektirali bilo kakve propuste u djelovanju nadležnih službi? Dakle, nažalost, u Novskoj, u Hrvatskoj, jučer se dogodio još jedan femicid i, dakle, i osobno, ali evo i kao resorni ministar, još jedan put najoštrije osuđujemo, dakle, ovakvo nasilje u obitelji sa katastrofalnim posljedicama gdje je još jedna obitelj doslovce uništena. Teško mi je govoriti o ovom slučaju iz razloga što također, kao što znate, dolazim iz Novske. Osobno sam poznavao i, dakle, žrtvu i počinitelja i nije jednostavno, dakle, s ove pozicije govoriti o ovome slučaju. Međutim, dakle, Ministarstvo rada, mirovinskog sustava i socijalne politike utvrdilo je, dakle, da nije bilo evidentiranih i prijavljenih nasilja u obitelji u sustavu socijalne skrbi. Dakle, konkretno u ovoj obitelji nije bilo nikakvih prijava i vođenje postupaka u sustavu centara za socijalnu skrb još od 2000. godine, kada je počinitelj ovog teškog zlodjela, dakle, imao brakorazvodnu parnicu sa prijašnjom suprugom. Dakle, ono što želim i ovom prilikom napomenuti, da empatija se mora događati danas, ne kada dođe do ovakvih tragičnih slučajeva, i zbog toga Ministarstvo rada u kontinuitetu provodi medijske kampanje, jača vlastite kapacitete, osposobljavajući, educirajući djelatnike, stručne suradnike u sustavu socijalne skrbi, provodi medijske kampanje, koje jedna od glavnih poruka jest ovo je sudbina koju... Dakle, to je od danas ovoga mjesta poručujemo ponovno svima. Mi ćemo nastaviti voditi sve naše aktivnosti i u suradnji sa udrugama civilnog društva, pružateljima socijalnih usluga, svima koji su zainteresirani da ova tema nikako ne bude aktualna kada nam se dogodi tragični trenutak, nego da zaista svi koji imaju saznanja o zlostavljanju, o nasilju obitelji, da to isto nadležnim službama prijave. Upravo zbog toga i zbog jačanja svijesti koordinacije svih u sustavu 22. rujna sazvali smo nacionalni tim za sprječavanje i borbu nasilja nad ženama i nasilja u obitelji i ponovno ćemo osvijestiti koliko je zapravo, dakle, svakodnevna komunikacija između svih čimbenika u sustavu itekako važna, ne samo, dakle, države, socijalne skrbi, pravosudnih tijela, nego naravno civilnih društva, udruga u ovom postupku žele dati svoj doprinos. Imam nekoliko pitanja za vas kao ministra, ali i počinitelje, ste vi znali isto koji su da imao zabranu sada prilaska suprzu? Dakle, za ranije ubojstvo prije 20 godina, naravno da su svi u Novskoj više manje znali, ali, dakle, za zabranu pristupa mi nismo imali evidentirano u sustavu. Dakle, bilo koje izrekla policija. Dobro, je li vas ljuti, onda, evo, poznavali ste i kod čovjeka, ali vas ljuti što taj sustav zabrane priliska zapravo ne znači ništa, mrtvo slovo na papiru? Pa manje je bitno kako se ja osjećam, dakle, i kakve emocije me u ovom trenutku prožimaju, dakle, ali naravno da mora, dakle, biti učinkovitiji. Sustav jest, dakle, postavljen represivno da zabrane i kršenje, dakle, zabrane nose konsekvence, međutim, dakle, u ovom slučaju počinitelj nije mogao dočekati sankciju za kršenje, dakle, upravo zabrane pristupa sad već pokojne su. Bili ne pitanje, je li to dovoljna mjera? Gledajte, o mjerama, je li neka mjera dovoljna, ne možemo uvijek raspravljati. U ovom konkretnom slučaju, kada se dogodi ubojstvo, naravno da nije dovoljna mjera, ali to je nešto što je do sad funkcioniralo i moramo znati da sustav i pravosudni i policijski i sustav socijalne skrbi u brojnim slučajima, dakle, reagira i naravno da ova mjera je do sad pokazala, dakle, svoj efekt na način da ne dolazi do kontakta između počinitelja nasilja i žrtve. Prema tome, dakle, kad mjera ima učinka i funkcionira u velikoj većini slučajeva,
naravno da je dobro došla. Je li dovoljna, to je u ovom trenutku, dakle, vam ne mogu odgovoriti. Bi li promijenilo nešto da postoji registar nasilnika? Znači da je sudac koji određivao mjeru približavanja znao za ranije ubojstvo? Naravno da bi pomoglo, registar postoji, međutim digitalni je očevidnik, dakle nije detektirao dakle sve mjere koje dakle pojedinac ima, govorimo o konkretnom slučaju, dakle znamo za slučaj prije 25 godina, on nije dakle bio u e-očevidniku, samim time dakle što tad e-očevidnik dakle nije postojao. Pa to je strašno, što nije, što ne bi trebali provjeravati. Naravno da bi trebali, dakle, ali ponavljam, dakle, ovo je sustav koji je uspostavljen prije 2 godine, sve, dakle, mjere koje su određene osobe počinile, dakle, evidentiraju se u sustavu Ministarstva pravosuđa, uprave, centra socijalne skrbi i, dakle, postoji napokon digitalna platforma gdje upravo takve informacije se mogu dijeliti između i pravosudnog i socijalnog sustava. Ali, nažalost, govorimo, dakle, ovo što ste spomenuli u konkretnom slučaju, naravno da nije evidentiran slučaj prije 25 godina. I znači, nažalost, kažete 2 godine postoji taj registar jer imamo drugačije informacije? Molim? Kažete da 2 godine postoji taj registar jer mi imamo drugačije informacije. Koje imate informacije? Pa da ne postoji registar nasilnika i da ne može se vidjeti. Ne, dakle, postoji e-očevidnik koji je, dakle, zajednička platforma Ministarstva pravosuđa, Ministarstva socijalne skrbi, dakle, gdje se sve takve stvari koje su počinjene, dakle, evidentiraju kako bi, dakle, upravo pravosuđe i sustav socijalne skrbi raspolagao, dakle, sa upravo tim izrečenim mjerama i, dakle, to mu bila podloga za postupanje. Dobro, jer vam govori sad to da bi trebalo možda, kako da kažem, revidirati ponovno sve te ljude? Mislim, kako prije 25 godina nije upisan i sad je to to? Dakle, naravno da treba reagirati, naravno da treba evidentirati. Dakle, do sad nije postojao sustav prije nekoliko godina. Sad postoji sustav i sve nove mjere se unose, dakle, u sustav. Presuda koja je bila prije 25 godina, nažalost, arhivirana je negdje na nekom sudu i nije dostupna digitalnoj platformi koja je uspostavljena prije nekoliko godina. Dakle, naravno da u sustav da se evidentiraju i takve, dakle, nekoliko desetljeća stari slučajevi koji su, naravno, osnova da se upravo, ukoliko se može prevenirati, tako što je učinjeno. Ali zato će, naravno, trebati i vremena koje, nažalost, evo, ovaj konkretan slučaj u Novskoj nije imao. Još samo recite, hoćete li tražiti od kolege Malenice ili vi pisati zakon koji bi u kazneni zakon unio femicid ili možda da se kršenje mjera kažnjava bezuvjetnom zatvorskom kaznom? Evo, kolegama Malenica je ovdje i odgovorit ćemo na to pitanje. Dakle, mi želimo ojačati definitivno i pravosudni i svaki drugi sustav da za poznate prekršitelje onemogućimo da učine ovo što su, dakle, učinili. To definitivno ide ka tome, ali evo, kolega Malenica je tu pa će vam nastaviti dalje odgovarati. Dobro, ja bih samo još možda pitala, samo čisto kratko za mišljenje. Dakle, osuđeni pedofil u Slavoniji, pošalju ga da kaznu odrađuje udruzi za djecu s posebnim potrebama. Evo, mislim, ja bih voljela čuti vaš komentar. Naš komentar je, dakle, predložene izmjene iz Zakona o radu gdje upravo, dakle, želimo detektirati također takve prekršitelje da nipošto ne mogu, dakle, raditi u ustanovama koje se bave s djecom, koji imaju bilo kakvu kontakte s djecom, i to je jedna od izmjena kojim Zakonom o radu želimo uvrstiti u hrvatsku zakonsku regulativu. Je li dakle, to vama tu osobu koja je to palo na pamet trebalo sankcionirati? Gledajte, ne znam za konkretni slučaj, očito da je tu riječ o neznanju i ponovno, dakle, ne imanju dovoljno informacija. Ma da, ali bez navođenja sad točno o kome se radi, čini se napisima u medijima, da je sam ravnatelj, odnosno prva osoba u toj udruzi, rekao da je on odlučio dati njemu šansu i da će ga držati, citiram, pod okom. Ništa drugo, dakle, bez komentara, strašno, dakle, mi želimo zakonski riješiti taj problem da se tako što ne može dogoditi, bez obzira koliko ko je imao dobre namjere da nekom pruži šansu. Hvala lijepo. Hoćete li kao ministar intervenirati onda u ovaj slučaj? Molim? Hoćete li kao ministar intervenirati u taj slučaj konkretno? Moram vidjeti o čemu se radi, pa ćemo vam onda nakon dostaviti informacije.